Matea Grgić, studentica 5. godine na Ekonomskom fakultetu, dobitnica je stipendije općine Križ. Zadovoljstvo dobivenim ugovorom, kao i ostali stipendisti, nije sakrivala. Iznimno sam sretna što je ove godine općina Križ prepoznala trud i uspjeh nas studenata ili ostalih đaka iz srednjih škola. Svakako će nam ova sredstva uvelike rasteretiti kućne budžete i izrazito mi se sviđa činjenica da će nam sredstva već biti uplaćena sutra, što znači da ćemo imati i dodatnih izvora da ih potrošimo u nadolazećim blagdanima. Općina Križ prepoznala je trud i zalaganje svojih učenika i studenata, stoga ih je načelnik i ove godine odlučio nagraditi. Ove godine imamo sreće iz razloga što su neki prošli na državnim stipendijama, što znači da se pomaknula ta crta. 160.000, kao što sam rekao, u proračunu svake godine predviđeno. Ove godine imamo tu sreću da je možemo čak i 2 rate unaprijed isplatiti kako bi dočekali na primjeren način ove predblagdansko vrijeme. I u svakom slučaju činit ćemo to dalje, čak razmatramo opcije da se broj stipendija poveća na više. Naravno, uvijek je zahtjev više od onoliko koliko ih možemo odobriti i realizirati, ali jedan vid pomoć i zahvala njima što na neki način daju svoj doprinos i rezultate zbog čega onda ova stipendija ima pravi smisao. Svi stipendisti su svojim radom i uspješnim rezultatima opravdali dobivenu nagradu. Iznimno mi znači i svakako ću taj novac uložiti ili u štednju, ali naravno i potrošit ću jedan dio kao što sam već i rekla. Uz stipendije općina sufinancira i prijevoz. 75% mjesečne karte, što u odnosu na okruženje mislimo da smo na broju 1, odnosno sigurno u vrhu, i to je sve jedan vid na neki način pomoć, dakle, i rasterećenju kućnog budžeta njihovih roditelja. Primjer je ovo da se proračunski novac može raspodijeliti i barem malo financijski rasteretiti obitelji, školaraca i studenata.